prostreljenih glava ili vezanih ruku, 33 vojnika Hrvatske i Njemačke ratne mornarice ubili su partizani u lipnju 45. ovdje na otočiću Jakljanu. Masakr se dogodio mjesec dana nakon završetka Drugog svjetskog rata. Naši stručnjaci sudske medicine, koji su sastavni dio našeg tima, utvrdili su da se prema prvim nalazima radi o mlađim osobama, relativno visokim osobama, dakle jedna vrlo slična struktura fizičkih obilježja, dakle mladi ljudi, čak se u nekim dijelovima vidi prema nalazima zubala da su to ljudi koji su održavali zube, dakle ako pogledamo vremensko razdoblje, dakle Drugi svjetski rat poraće, ljudi koji su održavali zube, znači da pripadaju određenoj strukturi koja je to mogla sebi priuštiti. Vojnici su se po završetku Drugog svjetskog rata predali partizanima na području Istre i Trsta. Brodom su krenuli iz Pule, a plovili su prema Boki Kotorskoj. Sami ste vidjeli da se na nekim dijelovima posmrtnih ostataka vide prostredne rane, znači činjenica je radi se o nasilnoj smrti, dakle to možemo tako definirati. A osim toga, vidljivo je da je pronađen određen broj projektila s kojima su ti ljudi ubijeni. Gotovo 70 godina čuvana tajna mjesta pogubljenja izašla je na vidjelo prije 2 godine. Pretpostavlja se da se na Jakljanu nalaze ostaci 103 vojnika. Dvoje ljudi bilo presudno za Jakljan koji su nas molili, kažu dok smo još mi u snazi, htjeli bi vam pokazati mjesto i mi smo pred 2,5 godine došli ovdje i tako čuli priču o 102 ubijenih ljudi. Zakon o istraživanju i uređivanju vojnih grobalja, žrtava Drugog svjetskog rata i poraća bio je veliki iskorak u otkrivanju ovakvih zločina, kazao je ministar branitelja koji je obišao stratište. Svaka žrtva, baš svaka žrtva zaslužuje svoje grobno mjesto i mi to tako i radimo. Naše je da istražimo, otkrijemo i obilježimo takva mjesta. Ukoliko postoje podaci, a daj Bože da postoje, da se mogu pronaći počinitelji ovakvih djela, nedjela, tu je državno odvjetništvo koje treba reagirati. Pojedinačnih identifikacija neće biti, jer je zub vremena uništio sve moguće podatke o žrtvama, koje će svoj vječni mir pronaći na groblju domobrana u Dubrovniku.